bio bi to običan posjet zubarom da gospodinu Andriji u centru Koprivnice Lopovica nije ukrala zube. Bio sam biciklom u gradu i na biciklu imam naprijed jednu korpicu. I otišao u jednu trgovinu, treba sam se kupiti jedna klešta. I nisam bio 10 minuta u trgovini, dođem vam, nema torbice. I nutra su mi bile očale za čitanje, poljoprivredna knjižica, zdravstvena knjižica. I to me sve drpnulo. I zube. I zube. A zubi su bili novi ispod čekića. Malo su ga žuljali pa ih je stavio u torbicu. Prijavio je sve policiji. Lopovica je pronađena, ali ne i zubi. Ali kada si to hitila? Hitila sam na tržnicu smeće. Andrijinu priču u novinama su vidjeli zagrebački stomatolozi iz B-Denta. Pomoć su ponudili bez razmišljanja. Bilo mi je žao, jer znam procedura kakva je i kad nestane proteza, ono biti nema pravo na novu protezu sljedećih 5 godina. I bilo mi jednostavno žao, to je skup rad koji znam da se puno ljudi ne može priuštiti. I onda smo odlučili da mu to poklonimo. Ne znam kako ću ja vama zapaliti da mu to sve gotovo. Ma sam ne budu zubi dobri. I to, to je glavno. Znovi zubek ima. I onda u ženci pusu da mi dobro bu. Andrija je jedan veseljak. Pa veseljak. I sad kad dobi nove zube, bit će još sretniji. Onda idem starački dom, babica mora tam zezati. Andrija je iz Koprivnice dolazio u Zagreb čak 4 puta. Ništa mu nije bilo teško, jer sad napokon ima zube. Gledate 10 godina mlađe, ko dečac? Je gotovo je sad. Sad je ostala željeza bez mene. Što ćete sad prvo napraviti s novim zubima? To ću napraviti, probati lijepo živima kako treba jesti, kako se bude dalo. Pa gospod Andrija je pun duha, nadamo se da će sad taj duh potpuniti sa ljepšim osmijehom. Eto. Je li bilo zahtjevno? Pa bilo je dosta faza, dosta procedura, ali uspješno sve je prošlo. Andrija ne zna kako bi zahvalio, a u B-Dentu zahvalni su na tome što su mu pomogli. Uopće ne znam kako bi to upisala. Dobro djelo, valjda se dobro dobrim vraća. Kako je i obećao, vraća se u Koprivnicu dati pus u ženici. 54 godine su u braku, a barem toliko potrajaće i kako on to voli reći, novi zubeki. Naravno, bude li ih držao u ustima, a ne u torbici. Ajde, doviđenja. Doviđenja. No.